Dobar dan svima. Dobar dan svima, evo ja vas još jedanput lijepo sve pozdravljam. Ja sam Mario Bebek, student zdravstvenog veleučilišta i već 2 godine bavim držanjem motivacijskih predavanja. Ovo predavanje govorit ću sa strane kao osoba sa invaliditetom. Malo ću predstaviti sebe, svoju bolest od koje bolujem i reći ću kako je to sa druge strane, sa strane osobe sa invaliditetom. Kako sam se to uspio oporaviti od svih poteškoća, nekih svakodnevnih prepreka, kako sam se prilagodio svemu, tim životnim iskustvima, kako sam se u školi ponašao, kako su nas ljudi prema meni, ne samo u školi, nego i izvan škole, društvo, sve kako se odvijalo, od početka, do sada imam 21 godinu, kako sam to sve preživio. Na kraju slobodno me pitate šta god vas zanima, pitanja možete postavljati, dignite ruku, prodati, sve jedno je to, nema da se ništa sramiti, ne grizem tako da nema strana. Na početak bih rekao, što je zapravo motivacijsko predavanje, rekao bih što je to zapravo motivacija. Motivacija, kao što znamo, to jest, možda ne znate, možda neki su mlađi, neki stariji, motivacija dolazi iz latinske riječi movere, što znači kretati se. Ja, kao što pričam o motivaciji, koja dovodi do aktivnosti, što određuje, njen smjer, intenzitet, trajanje. Kao što sam rekao na početku, da bolujem od djetske bolesti, koja se zove atipiposis multiplex congenita, ili ti na hrvatskom učenju zglobova. Ta bolest je jako rijetka i obuhvaća u većem dijelu i gornje i donje ekstremitete. U rijeđim i još jeđim slučaju obuhvaća samo jedan dio ekstremiteta. U mome slučaju to su samo ruke. Ta bolest kada obuhvaća noge, ta bolest noge su kao bolesti dječje paraliza, ako ste čuli. Ta osoba je onda prisilno u invalidskim kolicima i onda teško može sama o sebi i sami kad čovjek ne može pored da mu je samo teško i ja sam zahvalan Bogu što ako se tako moralo desiti da bolim bar od jedne vrste bolesti, da bar nisu mi ruke i noge oduzete, nego samo da ne mogu s rukama. Napomenuo bih da s rukama, ovo je moje maksimalno što ja mogu dignuti ruke. Ja uopće ne mogu dignuti ruke u zrak i ovisim kod nekoga, primjer, da mi obuče jaknu, da mi zaveže tenisice, stavi torbu na leđa ili tako nešto. Pri porođaju, zapravo kako je uopće došlo do te bolesti? Do te bolesti je došlo tako da je mama kada je bila sa mnom mjesec dana prije nego što se trebao roditi, je doktor, nažalost, pogušio mami vodenjak i kad sam se rodio ispala sam mi crijeva van i omotala sam se oko vrata i ostao bez kisika i to je posljedica te bolesti. Ja sam se u principu rodio sa rukama iza leđa i sa fizikalnom terapijom koju sam imao cijelo vrijeme sam mi uspio ruke praviti prema naprijed. Kad sam se rodio, odmah drugi dan su me krstili u bolnici, a nisu znali da ću preživjeti. Jer su vidjeli da je jako rizično i odmah sam se krstio, sam su me krstili, odmah su me stavili u inkubator. U inkubatoru sam bio 3 mjeseca, ja stvarno sam nije znao da ću preživjeti. To je bilo još, ja sam se rodio 1991. Tada je bio i rat, tada je to bilo u Klaićevoj kad smo preselili. I tamo je bilo raketiranje na Klaićevu i još zbog toga, nisam znao da ću preživjeti i tako jednom su bili neki propusti od medicinskih sestara, što je to, nisu me okretali možda kao bebu kad sam bio mali, onda ne mogu baš ne prenuti glavu na lijevu stranu, baš skroz, baš imati neki propust, ali ta strana, dobro.